Lucija i Bastian treća su i četvrta generacija iseljenih Hrvata. Čile i Peru privremeno su zamijenili Zagrebom kako bi učili hrvatski jezik. U njihovim zemljama potresi su svakodnevica. Ja sam preživjela jednu od 7,9. Trajalo je skoro 3 minuta i mi smo odmah hodali vani. Ja sam gledala kako sve je bilo ovako. 8 i 6. I Isuse, katastrofa situacija. Imamo 8 i poslije 6, 7, 1, 2 godine u potres, poslije 8. Ovo je tipično. Na potres, kažu, nikada ne možeš biti 100% spreman, no naučiš živjeti s njim. Njihove države, kažu, puno rade na edukaciji. Naučimo što moramo raditi, gdje moramo ići i uvijek vježbamo. Kao, imamo isto nacionalni dan, recimo vježbanja, i pa ponovimo šta moramo raditi. Svaki dan i do 500-tinjak puta trese se u Japanu. Kada je, recimo, 3 stupnja ili 4 stupnja, toliko ljudi više ne reagiraju. Nego malo se zatrese, malo stanemo, malo gledamo što se događa i onda idemo dalje. Život ide dalje. O potresima se, kaže Katajama, uči još u vrtiću. Svako dijete ima lokaciju na kojoj će ga tete odvesti ako se roditelji nakon potresa brzo ne pojave. Imaju i državnu mobilnu aplikaciju koja upozorava na moguće potrese. Recimo 1-2, onda kao bez alarma, ali od 3 nadalje se može staviti alarm. Tako da, evo ga, to je nešto možda što bi se moglo uvesti u Hrvatskoj. Među najtrusnim područjima na svijetu je i Kalifornija, koja očekuje takozvani Big One, koji bi mogao sravnati velike gradove. Maja zato uvijek ima spremne 2 torbe s hitnim potrepštinama. Jednu drži u kući, drugu u automobilu. Ovdje imam jedan nož i šibice, odnosno zajedno sa jednim konopom jakim. Imam ekstra cipele, imam nekoliko konzervi, još neke baterije. Ovo su baterije koje možete staviti oko glave, koje je važno kad trebate po noći hodati, voda. No dodaje, ne treba svaki dan misliti o potresu, isto poručuju i psiholozi. Skretanja misli ili usmjeravanja na neku drugu aktivnost može nam pomoći da se lakše nosimo sa trenutnim okolnostima, jer onda su i naše misli manje intenzivne, a posljedično i naše emocije su lakše kontrolabilne. No trebamo li pomoć, ističe, nije ju sramota zatražiti.